Ljudi, znate li što je ovo? Ovo je prsten koji je novčanik Pogledajte ovo, najnoviji proizvod na kripto tržištu, stavite ga na ruku, na njega stavite svoje kriptovalute, možete staviti milijarde dolara kripta i niko vam ne može do njih. Naravno, mogu vam otkinuti prst, ali nadamo se da to nije opcija. U svakom slučaju vraćamo se za 9 sekundi i bit će jako zanimljiva tema. Veliki pozdrav svima, evo ga, iz Tangema, najnoviji proizvod, idemo ga pogledati, idemo vidjeti šta ima novoga, jako zanimljiva stvar, bacit ćemo oko i na ovaj drugi, na ovaj drugi njihov proizvod, međutim, evo, ovo ja ga osobno neću koristiti, nisam tip od prstenja, a u ostalom, svi ljudi koji su u kriptovalutama, u kriptosvijetu, koji su public osobe, njima se ne isplati nositi prsten na ruci, i okolo svima mahati, govoriti, ej bok, evo, otkini mi prst, sve držim na njemu. Svaka roba ima kupca, ovo će koristiti mnogi, definitivno će koristiti. Uglavnom, evo, došao je taj tangem prsten zapakiran ovdje i kad se kine ovaj ovdje dio za one koji naravno ne žele nositi prsten. Imamo dvije kartice i jedan prsten sa svime se može odključati vaš novčanik. Tako da Tangim to super posložio i htio sam dati neko svoje mišljenje kad je ovaj novčanik u pitanju. Mi smo već spominjali ovaj njihov drugi novčanik koji dođe recimo sa tri kartice koji je do sada najučestaliji svi živi koriste najviše taj. Nekako je ljudima najpraktičnije. Spremi si karticu i to je to kad želi otključati svoj novčanik samo prisloni karticu uz mobitel. Kako će funkcionirati ovaj? Pa na isti način imate svoj prsten na ruci, uzmete mobitel u ruke i upravo je vaš novčanik otključan. Čim ste približili prsten mobitelu, isti tren otključavate. Malo je skuplji, ja osobno nemam pojma, evo pokazat ću vam neko moje osobno mišljenje. By the way, 10% popust, svi koje vas zanima, da vas samo koristite kod kripto teme, imate 10% popusta i na prsten i ovaj, na ovaj drugi. Međutim, želim vam nešto drugo pokazati. 54 dolara košta ovaj sad kripto novčanik koji ljudi naruče, to je sve što im je potrebno. I sad ja gledam, kliknem na ring, Cijene kripta su sad trenutno tu gdje jesu. Order now 160 dolara košta. Ja se mislim pa zar mi nije bolje da 100 dolara stavim u kriptovalute nego da kupujem za 160 dolara novčanik. Tako da recimo moje osobno mišljenje, nemojte se hvatati za njega. Manji investitori, ljudi sa manjim kapitalom koji žele uploditi svoj novac, možda neće kupovati tangem koji je prsten zato jer će oni radije za 100 dolara kupiti neke druge kriptovalute. Međutim, vi imate ljude koji imaju velike novce, imate ozbilje igrače, ozbilje investitore koji uopće neće predstavljati problem da se kupe za 160 dolara ovakav novčanik jer njima to ipak predstavlja neki statusni simbol, žele ga imati. Tema je takva da je tehnologija otišla naprijed, da nam je neko pričao prije 4 ili 5 godina da ćemo imati jedan ovakav prsten, da ćete ga staviti na svoju ruku i da će na njemu biti vaše kriptovalute, vaših 100 bitcoina, vaših milijardu dolara ili vaših 500 dolara. Mi bi mu se nasmijali, rekli mu daj brate o čemu ti pričaš. Kripto svijet ide naprijed, budućnost ide naprijed, razvija se prebrzo. Htjeli mi ili ne htjeli, u toj budućnosti ćemo živjeti i ona nas uskoro čeka. I zato ajmo uzeti dio te budućnosti. A sad, da li ćete vi imati Tangen Wallet obični pa držat sve na njemu ili ćete se kupiti prsten, to je ipak vaš izbor, bilo bi najvažnije da, da ipak svoje kriptovalute ne držite na Deset 10% popusta, link vam je dolje, koga zanimaju tangem novčanici, koristite kod kriptoteme i naravno nemojte zaboraviti na kriptoteme.io, ono, baš se trudimo, svakako se trudimo.